Moje ime je Tomislav Crnković, član sam stanice Hrvatske gorske službe spašavanja Karlovac. Pa evo ga, nakon 2018. godine, jednostavno nastavak suradnje. Ovdje su četvorica kolega iz Narodne Republike Kine, sa kojima se evo već treći dan dosta naporno radi. Oni su ovdje na tečaju vezano za spašavanje i iz poplava i divljih voda, za što imamo odlične uvjete ovdje na ovom poligonu. Ovo je inače prvi službeni tečaj na ovom poligonu koji je otvoren evo negdje u 11. mjesecu prošle godine. Ekipa je zadovoljna, puno se radi, otklonili su one svoje početne nedostatke da se malo prosjeti od prijašnjeg godina što su već, jer su već oni bili ovdje kod nas na treningu. Tako da stvarno ne gubi se vrijeme i najviše ono što se i njima sviđa to je da su naši instruktori koji su stvarno i njihovom zaslugom su zapravo ekipa iz Kine ponovo došla u Hrvatsku jer su prepoznali tu kvalitetu i jednostavno ne gubi se vrijeme i sve ono što radimo na terenu smo od jutra, kako se kaže, do mraka. Ono što čini ovu obuku zanimljivom je da stvarno su oni došli ovdje, ajmo reći, na neki način stjecat neka nova znanja. Oni već imaju licencu određenu za spašavanje iz divljih voda. Ovo je samo jedna nadogradnja koja evo danas ovdje završava u Donjoj Dubravi na poligonu, kada se selimo u Karlovac, gdje ćemo tamo raditi, znači, sa motornim čamcima, radit ćemo završnu vježbu na divljoj vodi. Hello everyone, I'm Jin Xiaohui from China, Beijing. And we are from Beijing Boat Legend Water Rescue Team. And it's very happy to be here again. This is my third time to be in Croatia and we are very happy and excited after the long time since we cooperated already 6 years. So every time we came here we learned a lot of experience and knowledge. So also we have several mountain rescue members from Croatia had been to China help us to create this rescue system. So we are very happy and we hope we have more and more cooperation in the future. Also, we will bring more our friends and rescuers to be here and to see the nature of Croatia and to feel the friendship, friendly hospitality from Croatia. Thank you.